Poštovane gledateljice, gledatelji, hrvatski birači, Hrvatska stranka prava na izborima za Europski parlament odlučila izaći zajedno sa još 7 domoljubnih, konzervativnih političkih stranaka koje dijele iste vrijednosti, isti sustav koji smatra dominantnim, važnim i koji zagovara iste vrednote. No, ovi izbori za Europski parlament pokazatelj su zapravo u kojem smjeru ide Hrvatska, u kojem ide hrvatska politika. Ono što je za Hrvatsku bitno, za razliku od prethodnih izbora za Europski parlament, je da na ovim izborima hrvatski birači izađu u što većoj mjeri kako bi podržali upravo one za koje smatraju da predstavljaju vrijednosti koje dijele sami birači. Naime, u Hrvatskoj je došlo do velikih promjena koje hrvatski državljani još nisu svjesni, a to je da 70% svih zakona, propisa, uredbi se donosi u Europskom parlamentu, a samo 30% njih o kojima ovisi život hrvatskih državljana donosi se u Hrvatskom saboru. Ostalih 70% Hrvatski sabor samo prihvaća temeljem odluka Europskog parlamenta. Upravo su zbog tog ovi izbori za Europski parlament za život hrvatskih državljana značajniji nego izbori za Hrvatski parlament. I to je jedan od pokazatelja kako je Hrvatska nekritično ušla u Europsku uniju, jer evo i danas svi relevantni hrvatski politički predstavnici govore o tome kako je upravo Europska unija krivac za teško gospodarsko stanje u Hrvatskoj s jedne strane, a s druge strane upravo se poziva, kada se traži odgovornost, na odluke Europske unije, Europske komisije o tome zašto Hrvatska ne izlazi iz recesije, zašto pada BDP, zašto raste nezaposlenost, zašto ljudi u Hrvatskoj sve teže žive. Moram reći da je žalosno što zapravo tek sada hrvatska javnost, dio hrvatske politike, pa i hrvatski mediji prepoznaju ono što smo govorili prije 2 godine, da Hrvatska ne smije srljati u Europsku uniju, jer to može uništiti hrvatsko gospodarstvo i otežati život hrvatskog čovjeka. Nije nam se dopustilo tada da to u dovoljnoj mjeri dođe do hrvatskih birača, da ljudi prepoznaju upravo značaj jednog takvog pogleda na ulazak Hrvatske u Europsku uniju. No, to je za nama. Pregovori koje je Hrvatska vodila brzopleto, u kojima je cilj bio samo što prije Europsku uniju ući, a ne sačuvati pritom radna mjesta u Hrvatskoj i bolji život hrvatskim ljudima, je iza nas. Ono što je pred nama je pitanje što sada možemo učiniti. Hrvatska treba u Europskom parlamentu zastupnike koji će se boriti za interese Hrvatske, za interese hrvatskih ljudi, ljudi koji ovdje žive, malih ljudi koji vode brigu o tome kako će platiti režije, rate kredita, kako će svoje djeci omogućiti život svakog mjeseca. No, to nisu ona pitanja koja se svakodnevno prezentiraju hrvatskoj javnosti kao ključna i dominantna. I upravo zbog toga veliki broj mladih ljudi u nemogućnosti da nađe zaposlenje ovdje u Hrvatskoj razmišlja o tome kako da iz Hrvatske ode, a veliki broj njih, nažalost, u posljednjih nekoliko godina, gotovo 70.000, u pravilu mladih ljudi, napustilo je Hrvatsku. To je ono što je pokazatelj po najbolji da hrvatska politika ne radi na dobar način. Jer kakva je razlika između afera koje su se događale prije ili danas? Između afere Planinska ili afere Spačva koju danas imamo? Nema razlike. Nema razlike zbog toga što je način vođenja politike u Hrvatskoj isti. I upravo zbog toga ovi izbori za Europski parlament prilika su za hrvatske birače da na ove izbore izađu i glasaju za one političke stranke i one ljude koji predstavljaju jedan drugačiji način obnašanja politike. Jer budu li se i dalje vodili samo ključni pregovori i odluke birača između HDZ-a i SDP-a, imat će sve isto kao i do sada. Uostalom, još je otac domovine dr. Ante Starčević prije više od 100 godina rekao: ako narod ne razazna razliku između boljih i gorih,
bit će mu kao i do sada. E upravo su ovi izbori prilika da hrvatskim ljudima ne bude kao do sada, da imaju bolji život, da imaju priliku za poslice mladi ljudi, da imaju priliku od svog rada pristojno i pošteno živjeti ovdje u Hrvatskoj. A to će se dogoditi samo ukoliko njih budu zastupali ljudi koji neće slušati svoje političke lidere i dizati ruku kako im oni kažu. Ljude koji moraju prepoznati i da su u ovih godinu dana koliko god u Hrvatskoj skrivali u Europskom parlamentu u koaliciji bili i HDZ i SDP. Prema tome, jedni i drugi krivci su za stanje u kojem se Hrvatska nalazi. I podrška njima zapravo znači zadržavanje ovakvog postojećeg stanja u kojem Hrvatska tone, u kojem ima sve više nezaposlenih, u kojem mladi ljudi, nažalost, iz Hrvatske odlaze. Mi trebamo Hrvatsku koja će otvoriti priliku i šancu mladim ljudima da nađu posao. Priliku ljudima u zrelim godinama da kroz svoj rad osiguraju i imaju lijep život. A isto tako priliku umirovljenicima da od svojih mirovina mogu izdržati od mjeseca do mjeseca na način primjeren jednoj srednjoevropskoj zemlji. To su one vrijednosti koje su hrvatskim građanima potrebne. To su one vrijednosti za koje se moraju boriti parlamentarci bilo u Hrvatskom saboru, bilo u Europskom parlamentu. I upravo zbog toga mi moramo u Europskom parlamentu zahtijevati upravo promjenu odnosa i politike Europske komisije kroz fondove koji, nažalost, ne potiču razvoj gospodarstva kako u Hrvatskoj, tako i u drugim mediteranskim zemljama, nego potiču gospodarski razvoj u industrijski razvijenim zemljama sjeverne i srednje Europe. To treba mijenjati, jer novci koji dolaze iz Europskog fondova nisu nikakvi imaginarni europski novci. To su novci koje Hrvatska plaća kao članarinu u Europskoj uniji. Dakle, to su naši novci. To je naš novac o kojem odlučuje Europska unija. I upravo ovih godinu dana pokazalo da se ti novci ne vraćaju u Hrvatsku u mjeri u kojoj smo očekivali, ne vraćaju za one projekte koji će po najbolje poboljšati život naših ljudi. I zbog toga je cijeli taj sustav potrebno mijenjati. To neće mijenjati oni ljudi koji su glasali za formiranje tog sustava, koji slušaju i imaju svoje nalogodavce u Briselu i u svojim stranačkim liderima. Dakle, vama trebaju ljudi koji će se boriti za vas, a ne za svoje stranke. Zbog toga vas i ja pozivam, izađite na ove izbore 25. svibnja. Glasajte za kandidate Saveza za Hrvatsku i Hrvatske stranke prava na njoj.